Имя Отца и Сына и Духа Святого. Мир вам. Започнувши от полночку, на початку Святой Миссии, све вас, как особо и све заедно, вас запознав овде. Pozdravljam sinjora koji je pričao tako svojšu kumse, njegovu suratu, tamo su i Josipa. Tako je pozdravljam braće pisnike, ovdje prisutne, bogoslovne časne sestre, pjevače i vas, vjernike. A na poseban način, s velikim poštovanjem, pozdravljam mitropolitu Dobrobosanskog, visoko preosvećenog Hrizostoma i njegovu bratnu, koji su došli podijeliti s nama radostom u Božićnom slavu. Pozdravljam sve one koji nas prate preko elektronskih medija, a zahvaljujem što prenose i uprisutnjuju ovo slave u brojne obitelji. Na početku mi se želim da istinski proživimo radost ovoga Božićnog tajstva. Vas, katolike, posebno pozivam da to s vjerom doživimo. A sve druge koji nisu katolici pozivam da upravo raduju se s nama i s poštovanjem dožive ovo što mi molimo i slavimo. Zato na početku mise pokajemo se za svoje grijehe da možemo skrušenim srcem i živom vjerom slaviti ovo Božićno tajstvo. Ispovijedam se Bogu svemogućnjemu i vama braća, da sad reši prvotno, mišlju, riječju, djelom i propustu, moje grije, moje grije, moje prevelike grije, zato molim vašu Mariju, vašu djecu, sve anđele i svete, vas braća, da se molite za Gospodinu Bogu našu. Milovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Thank you.
ovu presvetu noć obasjao pravim svjetlom Isusom Hristom. Mi smo na zemlji upoznali od tajstvo svjetla, daj nam u nebu živati njegovu radost. O Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i traje, veliki smo Duha Svetoga Bog, posle vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Onima što mrtvi kraj smrti obitavaku, svjetlost jaka osvara. Ti si radost umnožio, uvećao veselje, i oni se pred tobom raduju, kao što se žetvi raduju žeteoci, kao što kliču koji dijele plijen. Jer teški jarav njegov, batinu pleća njegovih, šibu njegova gonića, slomio si ko u dan midjanski. Jer dijete nam se rodilo, sin nam je darovan, na plećima njegovim vlast je i nazvan je imenom. Savjetnik čudesni, Bog silni, Otac vječni, Knez mira, da poraste vlast i mir bez kraja. Na prijestolju Davidovu i u kraljevstvu njegovu, te se učvrsti i utvrdi u pravu i pravednosti od sada pa do vijeka. Privržena ljubav Gospodina nad vojskama to će učiniti. Riječ Gospodnja.